Zaposlenici hrvatskih javnih i državnih službi mogli bi uskoro početi primati plaće manje od 4 do 10%, i to ovisno o godinama radnog staža. Hrvatska vlada će takav konačni prijedlog zakona o plaćama u spomenutim službama sutra predstaviti na sjednici povjerenstva Gospodarsko-socijalnog vijeća. Ne dođe li nakon tog sastanka do nekih promjena, takav prijedlog zakona uskoro će se naći i u saborskoj proceduri. Na pomolu je novi rat između vlade i sindikata, no dok su se u drugoj polovici prošle godine sporili oko dodataka na plaće poput božićnica i regresa, sada na red dolazi smanjenje samih plaća. Izmjenama zakona vlada namjerava najviše udariti na zaposlene u javnim i državnim službama koji imaju 20 i više godina radnog staža. Ovisno o godinama staža, ti dodaci ukupne iznose plaća povećavaju za 4 do 10%. Time bi najviše bili oštećeni zaposlenici koji imaju dosta godina radnog staža. A podsjećamo da je 19. srpnja vlada smanjila plaću zaposlenicima u osnovnim i srednjim školama za 3,5-7-9%. Dakle, kad zbrojimo 9% koji je zaposlenik pred mirovinu i još ćemo mu skinuti 10%, pa to su strašni novci. Bilan je potvrdio kako će na sutrašnjem sastanku povjerenstva GSV-a sindikalni predstavnici pokušati osporiti slanje toga prijedloga u saborsku proceduru. Usvojili se ipak vladin prijedlog, sindikati su spremni, najavljuju i na nove akcije. Pa svakako vidjet ćemo kakav bude tijek događanja. Mislim, ovo je jedan čin vlade koji je duboko zadire i pokazuje da su oni socijalno izrazito neosjetljiva vlada. Inače, prema neslužbenim informacijama, razlog izmjena ovog zakona je što Ministarstvo obrazovanja nedostaje gotovo 900 milijuna kuna za isplatu plaća i materijalnih prava u 2013. godini. Zbog toga navodno postoji mogućnost da se redovite plaće ovim zaposlenicima neće uspjeti isplaćivati.